Prije 23 godine ovdje na Općinskom građanskom sudu dogodila se velika tragedija. Nažalost, niti prva, niti zadnja. Ali tragedija koja je pomogla u tome da se kao društvo osvijestimo koliko je kod nas prisutno nasilje, nasilje prema ranjivim skupinama, nasilje prema ženama. Mi kao društvo moramo učiniti puno. Moramo učiniti puno da osvijestimo ljude, da educiramo ljude i da osiguramo da nasilja u našem društvu bude što manje. A pogotovo onoga usmjerenog unutar obitelji i prema ženama. Na tome društvo može napraviti puno, ali to može napraviti samo ako hoće, samo ako je svjesno i samo ako je spremno. Jedan od velikih koraka u borbi protiv svakog oblika nasilja je obrazovanje, građanski odgoj. Zato i ovu situaciju, ovaj trenutak, i oprostite mi, malo sam emotivan jer se ovdje radilo i o mojoj kolegici koja je stradala, ovakve situacije moraju nas natjerati da se mijenjamo. Jer ako se ne promijenimo, ovakvi dani su samo dani kada ćemo položiti svijeće, očistiti malo savjest i u konačnici nećemo napraviti ništa. Nažalost, se ne mijenja iz godine u godinu. I to nam nešto govori i o učinkovitosti države u borbi protiv nasilja na ženama. Država, kada govorimo o nasilju prema ženama, nema pravo pogriješiti, nema pravo zatvarati oči, i nema pravo probleme mesti pod tepih. Jedino odlučnim reakcijama i nedvosmislenim političkim porukama i djelovanjem možemo spriječiti nas. A nije nedvosmisleno političko djelovanje i politička poruka kada kazne koje su propisane zakonom se u načelu izriču one najniže. Nije nedvosmisleno političko djelovanje kada dozvolimo da jedna općinska državna odvjetnica kaže gdje bismo mi stigli kada bismo sve nasilnike zatvarali i zbog toga prođe nesankcionirano.